Veliki pozdrav svima, idemo pogledati jedan MIM projekt pa da vidimo o čemu se radi, ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme na pravom ste mjestu, ali morate znati ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski, niti kripto savjet, niti se tako smije shvatiti. Dobro ovo pročitajte, hvala vam, najljepša od srca, ovdje govorim samo svoja vlastita mišljenja. Ovako, odmah da se dogovorimo, ako vas ovakav sadržaj ne zanima koji ćemo sada obrađivati, poziv svima vama napustite video i prebacite se na www.kriptoteme.io, posjetite naš portal, danas 12.13 novi član Balkanka, konstantno dolaze nove vijesti, bit će nam drago da nas zapratite i tamo. Ja sa vama volim biti transparentan, pa onda kad imamo paid promotion, kad imamo plaćenu objavu, onda ja volim reći da je upravo jedna takva objava ispred vas, tako i sada, projekt koji ćemo pogledati, ali želim vam nešto pokazati, isto ostanite, možda bude nešto zanimljivo, ne morate ga kupovati. Međutim, želim vam reći, ovdje se radi o plaćenoj promociji, znači ovaj projekt koji ću vam sad pokazati nije predmet moje kripto istrage, nisam ga sam iskopao, nisam pet dana, pet noći proveo budan da bi došao do njega, radi se o jednom mim projektu i jednostavno agencija mi je jedna platila, to su njihovi partneri, ja sam ispostavio račun, oni su meni platili, doviđenja, sad ću vam pokazati projekt i odmah ću vam reći da, ja, da ja u njega neću uložiti ništa, ovakvi projekti me ne zanimaju, ali bože moj, idem vam ga pokazati i mislim da je najbolje da tako funkcioniramo, fair, korektno, transparentno, obostrano i da samo tako možemo ići dalje. I zato, sada se bacamo, ali vidim da i neki moji gledatelji ovaj projekt prate, imamo neke zajedničke prijatelje, ali ovaj, idemo baciti toko za dva dana je pre gotov, slotana, slot. Već vidite i sami, radi se o mimu koji je napravljen na Solani. Nema puno informacija, doslovno sve je stalo u jednom kratkom. Ko prodajno pismo izgleda, može se isti tren kupovati sa Solano, međutim primijetio sam na, na Twitteru, imaju zaista nešto interesantno, ovo dugo vremena nisam vidio za neki projekti, zato želim baciti oko sada na ovo, a to je da imaju 25.000 pratitelja. Ok, super, imaju 25.000 pratitelja, neki imaju manje, neki imaju više, sve super, sve pet. Međutim, ono što sam ja primijetio, mi kad neke projekte gledamo, onda oni imaju ono tipa 100.000 pratitelja, a objava, a objava od tog projekta ima ono 10.000 pregleda. Međutim, pogledajte ovo dugo vremena nisam vidio nešto slično. 25.900 pratitelja, a gledajte objava 77.000 pregleda, 170.000 pregleda, 164.000 pregleda, 240, 202.000 pregleda, 260.000 pregleda, 225.000 pregleda. Uh, 195 tisuća pregleda, svaka objava ima stotine tisuća pregleda, stotine, stotine retvitova i komentara, nemam pojma da li ovi ljudi razvaljuju marketing ili se radi o nekim koordiniranim akcijama gdje se filaju ovakve stvari i pumpaju, zaista nemam pojma zaista nemam pojma, vrijeme će pokazati. Osobno, znate sami da ne volim osobno ovakve stvari, ovo su za mene brmble, ne volim ulagati u brmble, međutim, interesantna priča, svakako to sa pregledima treba baš istražiti. Kad budete kopali neke svoje druge projekte, neke druge stvari, uvijek obratite pozornost na takve stvari. Evo recimo, sad smo baš imali neku drugačiju situaciju. Ako je vjerovat ovim tu pokazateljima, Uh, ako je vjerovate ovim tu pokazateljima, uh, Prisel uskoro završava i čini mi se da su imali zaista veliku, veliku rasprodaju. Da, da su, zaista jako, da je veliki broj ljudi kupio, to može biti dvocekli mač, znači možda se može očekivati i pritisak na, odmah kad krene prodaja, pritisak od tih prvih ljudi koji su kupovali po tim cijenama i tako dalje, pa će možda biti neki veliki dump. Iskreno da vam kažem i ne me hoće li biti pump i dump, pump ili dump, jer ne pratim takve stvari toliko. Ovdje sam samo da vam pokažem da projekt postoji i da apsolutno svu odgovornost prebacim na vas, da vi odlučite da li želite kopati po takvim stvarima, ne želite, da li vas zanimaju, da li vas ne zanimaju. Moje samo da vam kažem da eto, postoji tu nešto na tržištu, pa da vi sami kažete da li ćete baciti oko na to ili ćete baciti oko na www.cryptoteme.io. Samo ovdje kliknete i baca vas na portal. Vidimo se uskoro u idućem videu. Hvala vam najljepša ljudi.